animacija kamere po stazi. Prvo ćemo napraviti jednostavnu zgradu. Na način da ćemo urezati jednu kocku u drugu. To se radi tako da ubacimo dvije kocke. Svaka će biti u svom mešu. Odabrat ću donju kocku iz background meša i suziti je. Također ću je malo produžiti i spustiti prema dolje. Gledajući da se nalazi po dubini unutar središnjeg dijela prostora, onda ću odabrati gornju kocku i otići na podprozor mesh edit i tu imamo naredbu boolean. Kad kliknemo na naredbu boolean, otvori se mali prozor i odaberemo akciju subtract. Kliknemo na OK i dobit ćemo perforaciju unutar gornje kocke. Dakle, na neki način smo dobili zgradu koja unutar svog središnjeg dijela ima tunel.